Evo rješenje zagonetke kako s pomoću četiri dužine povezati svih ovih devet točki. Recimo, krenemo od ove i povučemo dijagonalu. To je jedna dužina. Druga, prema gore, ali pazite, neću zaostaviti tu, nego idem dalje. Treća, prolazi preko ove dvije i četvrta je tu. Ovo je problem zato što uglavnom svi rješavači ove zagonetke smatraju da ne smiju izaći izvan okvira ovog ovdje kvadrata. To nigdje nije bilo rečeno. A sad još jedan teži zadatak slijedi. Pazite, znači imate devet točki. Trebate, znači nacrtane su na vašem papiru, vi trebate uz pomoć samo jednog poteza preći preko svih devet točki. Na koliko načina možete to učiniti?